daš? Ma neki make-up tutorial, baš je wow. Ok. Pa jedan takav highlighter. Stvarno blješti, gleda kak se sjaji. Baš su dobre boje, pigmentirane skroz. Da, i skupo sigurno. Sigurno, da. Da, sad me baš sjajna. zanima koji će ruž uz to staviti jer je baš onako jako da. Ali dobro, ja ne trebam se baviti, mislim, prirodno. Joj. Ali da, mislim, može nekad malo highlightera, ali... Istaknuti samo prirodnu ljepotu, ništa više. Nije mu bolje. Ne znam što da kažem, fakat nikad ne gledam takve videe. Pa mislim sve. Znaš kaj? Mogu bi mi to probat. Mislim, Aha. pa ne, ali imamo šminku, dobro, ne baš tu, ali nešto da sebe uljepšamo, Popravimo, da. Ajmo. Mislim, možemo probat. Ajde, idemo. Nesavršenosti. Prikrivanje nesavršenosti. Biti lijepa. Biti prava žena. Šminkanje je proces takozvanog uljepšavanja, ali i brisanje postojećeg lica i istovremeno stvaranje novog identiteta. Različita odjeća za različite prilike, za različite uloge, ali za iste žene. Šminkanje, kao i presvlačenje, stereotipne su ženske radnje. Žena se mora uređivati i transformirati da bi bila žena. Ono što vidiš, to sam ja. Žena. Vlasta Delimar svoj performans izvela kao modnu reviju u galeriji SC i bila je jedini model. Izlazak na pistu započela je jednostavnim, svakodnevnim izgledom i bez šminke, a svakim novim izlaskom na pistu na sebe bi dodavala nove ili glamuroznije stvari i šminku. Uređivanjem i transformacijom, kao i nizanjem maski i uloga koje su očekivane od ondašnje žene, udaljava se od onog što žena, i ona sama kao umjetnica, zapravo je. U posljednjem izlasku na pistu bila je gola. Time je dokazala površnost percepcije identiteta i kako takav identitet čine samo površne pojedinosti, da je subjekt otuđen od svog pravog identiteta društveno nametnutim pravilima ili stereotipima. Golim tijelom ističe važnost osobnosti. Golo tijelo je čisto tijelo i slobodno tijelo. Na kraju ovog performansa ona je oslobođena žena. Performans je zabilježen fotografijama koje su danas dio zbirke Muzeja suvremene umjetnosti. Performans je utjecao na njezin ugled žene umjetnice. Njezin zahtjev za ulazak u Hrvatsko društvo likovnih umjetnika u Zagrebu 1982. godine bio je odbijen od većinski ženskog dijela umjetničkog savjeta pod opaskom da njezina umjetnost ruši žensko dostojanstvo.